Drage mame I tate, sjećate li se imena svoga nasilnika? To je nešto što sigurno ne zaboravljate. Zašto mislite da je vašoj djeci drukčije? Pitate li ih ikada nešto osim onoga kako je danas bilo u školi, jeste li bili dobri na nastavi, jeste li dobili koju jedinicu? Porazgovarajte malo o nasilju među djecom. Možda je vaše dijete svakodnevno izloženo nekom od oblika maltretiranja. Vi imate priliku promijeniti povijest. Otvorite oči, zaustavite nasilje.